Kad bi ti prijatelj rekao da je čuo za nekakav drevni rukopis koji će ti pomoći otkriti smisao života i nekakvu tajnu i kako da se bolje snalaziš u prirodi općenito, jel bi krenuo u potragu za tim rukopisom i jel bi se malo zanimao više za to, ako znaš da ima neke velike koristi od njega. Pa evo, ne moraš krenuti u potragu za njim, ali možeš pročitati knjigu Celestinsko proročanstvo, odnosno pustolovni roman, pustolovinu, koji je napisao James Redfield i možeš jednostavno doživjeti i osjetiti tu transformaciju, promjenu, jer nakon ove knjige osjećaš se zaista drukčije, osjetiš tu transformaciju, jer prošao si kroz to putovanje, ako nisi ti išao na to putovanje, nego si čitao kako je James Redfield u prvom licu prenio to putovanje. Jednostavno osjetiš na sebi tu promjenu i način razmišljanja i jednostavno dobiješ sve te uvide koji su tu prikazani, dakle, devet uvida, devet poglavlja i govori o tome kako će zapravo ljudi početi drugačije shvaćati svijet, ali ono što je prije svega važno reći je da je taj navodno rukopis nastao 600 godina prije Krista otprilike i u Peru, dakle tamo je i radnja ovoga romana i zapravo u prvom licu pripovjedač opisuje to putovanje. Dakle, prvi uvid je jednostavno kritična masa i uočavanje tih podudarnosti koje će ljudi početi uočavati, kako kaže rukopis, na kraju 20. stoljeća. I zapravo te podudarnosti se ne događaju slučajno. Iako izgledaju slučajno, ali to nije slučajno, ništa nije slučajno, jer to, sve te podudarnosti nas vode do nečeg idućeg, do nečeg što će nam možda promijeniti zapravo cijeli svijet, sve će se okrenuti. Evo, jedna podudarnost koja se dogodila je Jamesa Redfielda, odnosno nazvat ćemo ga glavnog lika, heroja, nazvala je prijateljica Charlene i rekla mu je da ima malo vremena i da dođu porazgovarati. 3 sata nakon toga on je bio u avionu, letio za Peru, tražio taj rukopis. Tako da, ništa nije slučajno i kad ljudi postanu malo svjesni toga, kad ta kritična masa se stvori, više ljudi kad bude to primjećivalo, onda će se jednostavno cijela svijest početi mijenjati. A onda u drugom uvidu kaže da će ljudi početi shvaćati malo svijet drukčije, shvatit će zašto se nalazi sada ovdje i koje su to sve podudarnosti i načini razmišljanja doveli nas do ovoga. Dakle, prvo će povijest gledati na neki drukčiji način i onda će gledati svijet kao nekakvu izmjenu energije i u trećem uvidu kaže da će onda počet zapravo gledati svijet kao nekakvu energiju, jer sve je sastavljeno od energije. Dakle, od malih atoma koji imaju svoju frekvenciju na kojoj vibriraju i tako sve, kako su veće tvari, one vibriraju na višoj energiji. Dakle, jedan mali atom koji sačinjava sve ostale stvari zapravo ima neku energiju i tako se sve zapravo sastoji od energije. I tu će ljudi početi primjećivati energiju. Najveća energija se može vidjeti oko, na primjer, biljaka ili drveća u šumi i onda će shvatiti da zapravo je sve borba za energiju. To je četvrti uvid. Jer ljudi se stalno bore za energiju. Treba im energija i moraju uvijek od nečega uzimati. Dakle, uvijek treba crpiti energiju iz nečega. I tu je zapravo ono što je glavna poanta je da ljudi dok ne znaju, oni zapravo uzimaju energiju jedni od drugih. I ono što treba shvatiti je da postoji jedan nepresušan izvor energije, a to je peti uvid, to je da je svemir zapravo taj nepresušan izvor energije. Odnosno, zapravo taj svemir i sva priroda oko nas, dakle šume najviše, jednostavno priroda, biljke, sve to ima energiju. I od toga mi možemo upijati energiju. Jer ako mi uzmemo nekoj osobi energiju, ona se onda osjeća onako istrošeno i jednostavno nije, onda netko na gubitku. A poanta je da energiju ne možemo stvoriti ni uništiti i zapravo da svi trebamo rast zajedno. Što više dajemo i dijelimo energiju, to će se energija više širiti i više će i nama i sugovorniku i svim ostalim ljudima biti bolje. I taj neprostužni izvor energije je taj svemir kojem ako se naučimo otvoriti, ona može dati sve što nam treba.
i da naučimo crpiti energiju iz prirode, iz biljaka i također iz hrane, jer onda ćemo moći mi imati taj nepresušan izvor energije i nećemo morati uzimati energiju od nekog drugog. A dok to ne znamo, onda koristimo našu traumu kontrole, što je šesti uvid, i tako zapravo uzimamo energiju drugih ljudi. Postoje četiri tipa ljudi, kada je u pitanju trauma kontrole, to su zastrašivač, ispitivač, nedostupnik i jadnik. Dakle, zastrašivač uzima energiju od sugovornika tako što ga napada, jednostavno ga plaši. Jer on kada vidi da je njegov sugovornik se skupio, da je onako nekako jadan, onda on uzima od njega energiju. A s druge strane, ovaj jadnik se nekome mora žaliti da bi uzeo od tog sugovornika energiju. Naravno, ispitivač napada svojim pitanjima, a nedostupnik jednostavno šuti, povuče se u sebe i traži od tebe da ga napadaš, odnosno ne da ga napadaš, nego da mu istražuješ i da pokušaš iz njega izvući neko pitanje, neki odgovor, onda to tako on zapravo crpi energiju. I to ništa od ovoga nije dobro. Svako od nas ima jednu od ovih drama kontrole naglašenu, ali naravno svi pomalo koristimo sve. I ono što treba postati svjestan toga prije svega, dakle shvatiti koja je tvoja drama kontrole, kod te drame kontrole što je važno, je da mi smo spoj naših roditelja. Dakle, ako je, na primjer, roditelj zastrašivač, onda će dijete biti jadnik. I po tome ćeš skužiti kako si došao do toga, kako je nastala ta tvoja drama kontrole i onda ćeš postati lakše svjestan toga i brže onda moći napredovati i početi to primjenjivati i ispraviti. Ono što sam ja shvatio da je moja nedostupnik, jer to sam ja povezio sa kao stidljivošću, a zapravo često se znam povući u sebe, odnosno kad razgovaram, jednostavno zašutit i nekako čekat i onda tako sa svojom nedostupnošću izlačim energiju iz sugovornika. Naravno, to sam radio nesvjesno i sad kad sam postao svjestan toga, onda jednostavno pokušavam što smanjit, jer ništa od ovog nije dobro i jednostavno to ne treba uopće koristiti, jer postoje drugi izvor energije, postoje, dakle, priroda, hrana i ti nepresušni izvori energije iz kojih možemo crpiti energiju. A kad shvatimo to, dolazimo do sedmog uvida, što je zapravo osobna evolucija. I tu shvatiš da jednostavno imaš neki glas u tebi koji ti govori gdje možda trebaš otići, što trebaš napraviti, i zove se intuicija. Ili možemo to nazvati srce ili duša, ali jednostavno to u stomaku ili u srcu što ti govoriš, što osjetiš da trebaš napraviti, to trebaš i napraviti. Jer ima jedan primjer u knjizi kad su putovali James i otac Sanchez da pronađu deveti uvid, onda su zapravo James osjetio da treba skrenuti na jedno mjesto, iako je put vodio ravno dalje. Oni su skrenuli lijevo i tamo su došli korak bliže lijevo devetom uvidu i uvidili su neke njegove stare prijatelje koji su im također pomogli u tom otkrivanju devetog uvida. Tako da, slušaj intuiciju jer ona najbolje zna. Tvoje srce najbolje zna što trebaš napraviti i ono što još nam govori poruke nije samo stomak nego i snovi. I snovi nam šalju neke poruke i koje trebamo dobro poslušati, dobro analizirati i prije svega postati toga svjesni i skužiti što nam govore snovi. Jer oni nisu slučajni kao i sve ostalo, tako da i to treba također razumjeti. I ono što je još jedna velika, velika pouka po meni sedmog uvida je ljubav i odnosi, početak odnosa među ljudima, a to je dakle da ljudi kako razmjenjuju energiju, kad pronađu nekog koji je privlačan, dakle ljubavnog partnera, romantičnog partnera, oni jednostavno sebe spajaju energijama i onda je to osjećaj dobro. Ali problem je ako je osoba kao slova crta, ona nije potpuna, nije zaokružila svoju energiju i nije se povezala sa nepresušnim izvorom, već kad se spojila sa drugim C, sa drugom osobom koja je također C, oni su se povezali u jednu osobu i ovisi jedno od drugome, što se tiče energije. I to nije dugoročno održivo, jer prije ili kasnije to će morati prestati i onda će energija jednostavno nestati. A onda što treba napraviti je da sam sebe zaokružiš u ovo, postaneš slovo ovo, tako da se povežeš na nepresušan izvor energije, na svemir, na prirodu,
Jer kad ti sam sebe onda nadopuniš, upotpuniš, i kad se spojiš drugom osobom koja je isto tako zaokružena, samostalna i postaje taj O, ima potpunu energiju, kad se te takve dvije osobe spoje, onda tu zapravo nastaje nadosoba. I onda je to prava ljubav i pravi rast u ljubavi, jer osobe ne ovise jedna od druge. Već su obje samostalne, cjelovite, ispunjene, sretne, imaju svoj smisao, misiju, i onda kad se spoje, nastaje nadosoba i oni pomažu jedno drugome da rastu još više i bolje. Ono što još treba dodati u sedmom uvidu je odnos prema djeci, a to je da zapravo djeci treba dati pažnju jedan na jedan. Svako dijete treba imati pažnju jedan na jedan. Da mu se da dovoljno energije, da mu se posveti, da ga se nauči da postane svjestan svoje drame kontrole i da ne manipulira, već da svjesno dobiva energiju od odrasle osobe. I da mu se prema njemu ponaša kao da je odrasla osoba, da se s njim normalno razgovara, i tako se zapravo onda komunicira i stvara prava odrasla, sposobna i samostalna osoba. A to nas dovodi do osmog uvida koji je odnos s drugim ljudima. On nam govori da kad razgovaramo s nekim, trebamo mu svjesno davati energiju. Dakle, tako da se fokusiramo na njega i da mu dajemo energiju, da on lakše priča i bolje govori. Jer uvijek treba razmišljati da onaj s kojim pričaš zna nešto što ti ne znaš. I tako ćeš brže i bolje napredovat i saznavati informacije koje će te voditi do onoga gdje trebaš ići. A na kraju krajeva ti ćeš tako i drugoj osobi pomoći, davajući energiju i možda također dijeliš informacije koje ti znaš, ona ne zna. A to nas dovodi do devetog uvida, gdje jednostavno koji govori o budućnosti, i on nam kaže da će u budućnosti se svijet više fokusirati na tu energiju, prije svega će početi primjećivati podudarnosti i biti svjesni toga da se to ne događa slučajno, počet će ih shvaćati malo bolje, proučavati, i također, kako je to pisac nazvao, nastaće to energetsko gospodarstvo, gdje će svako se više fokusirati na sebe, smanjivat će se radno vrijeme, više će se fokusirati na sebe, ljudi će živjeti u područjima sa većom energijom, dakle u šumama, više u prirodi, gdje će imati prirodno taj izvor energije, i onda će, kako budu radili na sebi, dolaze do raznih spoznaja i onda će to dijeliti s drugim ljudima. I tu će također imati dodatan izvor prihoda zbog toga što će bivati plaćeni zato što rade na sebi i otkrivaju neke nove spoznaje i ideje koje kad podijele s drugima budu njima korisne. I oni su zato voljni platiti. I smisao svega ovoga je da ćemo napredovati kao cjelina, kao civilizacija, jer smisao je svake generacije da napreduje korak naprijed. Ono, mi krećemo od roditelja i idemo korak naprijed. A tako i iduća generacija i iduća. I tako, to je zapravo evolucija i to je zapravo napredovanje i razvijanje. I također ljudi će početi podizati svoju vibraciju, frekvenciju, i ono što kaže da je ljudi koji su na višoj vibraciji nisu vidljivi onima na nižoj frekvenciji vibraciji. I kaže legenda da su Maji kao civilizacija tako svjesno podižući vibraciju i frekvenciju otišli na onaj svijet. Jer tako zapravo, kao što Isus uskrsnuo, tako i mi možemo podići toliko svoju vibraciju da odemo na onaj svijet, na drugi svijet, a to su zapravo Maji učinili svjesno kao civilizacija koje su i ostavili taj rukopis. Tako da, jednostavno razmišljaj o tome da postaneš svjestan podudarnosti, da prihvaćaš ono što imaš, što jesi, da radiš na tome, da primaš energiju iz tog nepresušnog izvora, iz prirode, iz svemira, da prvo postaneš dobar sam sa sobom i cjelovit, ispunjen, zaokružen, i da se fokusiraš na to da pomažeš, da daješ svjesnu energiju, i da jednostavno rastemo zajedno kao civilizacija, jer zapravo na ovom putu smo zajedno i smisao je da ljudi jedni drugima pomažu i tako se podiže civilizacija i gura naprijed. Tako da evo, to je kratki sažetak iz moje perspektive, naravno, celestinskog proročanstva. Knjiga koju sam pročitao već prije 2 godine, ali evo, ovakve kvalitetne knjige vrijedi pročitati i više puta, svakako ti preporučam da pročitaš,
da vidiš taj svoj neki, vidiš taj iz svoje perspektive zapravo o čemu se radi. I na kraju još kaže da postoji 10. uvid, a to je zapravo druga knjiga, nastavak na ovaj roman, 10. uvid. To još nisam pročitao, naravno, kad pročitam, to će biti vjerojatno isto video o tome, tako da svakako preporučujem da pročitaš i jednostavno idemo prema naprijed, idemo svjesno postajati bolji.